Koliko je vas tijekom godine reklo da mi je pustiti sve i otići čuvati ovce? U njegovom slučaju nisu ovce, već koze, a doduše Nio nije čovjek u godinama, već jedva punoljetan. Zato je valjda i toliko poseban. Ova se ojerla, ima pure, biće. Kad? Ima pure. Već voda. Pa neće niko, većina svima smrdi. Smrdi svima. A šta ti kažeš? Ja sam navukan na ovo, briga mene, šta će drugi reći? Divim mu se. Mislim, ne znam koji to dječak u njegovim godinama, ko on šta je napravio i ostvario sve, nema ga. Mislim, možda ima, daj Bože da ima. Ima ih više nego mještana u selu, a planira ih još. Najmlađi je farmer županije. Ja guštan. Da je gordo vrha asfalta. Okay. Zadovoljan? Prizadovoljan. U selu je rođen, njemu je to dom. Dom koji su mnogi naši sugrađani napustili. Ali došli su neki novi. Oni koji su nam priznali, nemate pojma što imate. Zato znaju oni, nizozemska obitelj koja je u okolici Vojnića našla svoj san. You left everything in Netherlands for this. Yeah. Oni su donijeli dašak života u kraju u kojem je starost, neimaština, gotovo domaća životinja, u kojoj ljudi poput Miće, Nade, Milke imaju jedino nju, patronažnu sestru Nenu. Nenić moj, najbolji u životu. Nema svijet. Pa to ti je i jedno i drugo, i muško i žensko, žrtva za sviju. Mislim da ih ubija i samoća, i bolest, i sve ostalo. I siromaštvo. Vidjeli ste sami u kakvim uvjetima oni žive. To je jako teško. Većina ih nema nikoga da im pomogne. Nena, unatoč vlastitoj borbi s karcinomom, od svojih pacijenata ne odustaje. Više volim vjetar nego minulu ku. Nije odustala ni Ivanova sestra. Dok god ne iscrpimo zadnju mogućnost na sva vrata, dok ne pokucamo, nešto će se za njega naći. Mora se nešto naći za njega. Našlo se za svih, naći će se i za njega. Nakon emitiranja priče, dogodilo se još jedno čudo u režiji vas, naših gledatelja. U samo nekoliko dana prikupljeno je više od 300.000 eura. Puno ljudi se odazvalo, to je meni nevjerojatno kako si puta gledao. Toliko je to sve više raslo. Ne 100 eura, 200 eura, nego to je par hiljada eura gore. Ne, 10.000 eura, to je, mislim, Hvala. Na što ti poručuju? Kažu, dragi Ivane, sretan ti put. Čekamo te. A? Sad htio, ne htio, moraš jako naprijed. Može? Bravo! Veselimo se vidjeti tvoje korake. A? Vidiš što ti kažu? Kažu ponos do neba. Reci hvala Hrvatska! Ivan je sad u planovima za rehabilitaciju, put u Švicarsku, liječenju. Sve to Marinela prolazi mjesecima. Ona je nakon moždanog udara završila u malom stanu, prepuštena baki. Ja vidim da ona može. E tu, to je što mene najviše boli, što mi srca puca. Gdje ja ne mogu izdržati. Vidim da ona može. Ali joj treba stručna osoba koja će znati šta i kako da je pomogne. I nakon njezine priče javili su se mnogi, među njima i jedna privatna poliklinika koja joj je omogućila liječenje. Jo, pa ja sam od sreće zaplakala kad sam joj čula glas. Nakon samo nekoliko mjeseci, Marinela nas je pozdravila. Počela raditi prve potpomognute korake. U 49 godina misionarskog rada, Donante ili Babo, kako ga od milja zovu u Tanzaniji, dotaknuo je stotine života. Svoj život posvetio je afričkom narodu, gradeći, pomažući, educirajući, hraneći.
Onda gdje jesi trebaš nešto raditi. A kad vidiš oko sebe da je narod siromašan, onda gledaš barem neko pokazati primjer da drugi mogu isto tako učiniti ako mogu, ako hoće. I dok se mnogi od vas spremaju na more i trpaju kovčege, neki od njezinih najgledanijih videa upravo su oni s mora. Evo, ljetovanje 2023. Umjesto ko Česi da nosim dušeke, šlaufe, majđne, ništa ti ne treba, ponesi deku i organ i šut. To je u stvari moj život. Ja sam se zaista tako osjećala u tom momentu. Trebala mi je deka. Razmišljala sam i o organ. Ovu smo ženu prošlog ljeta posjetili u BiH, u Sarajevu. Osebujna, duhovita, ma da Bog sačuva Selma. Da Bog sačuva. Ovo je da Bog sačuva. To ti je da Bog sačuva. Kada ti imaš neki problem, problemčić, onda nekako, bar tako u mom životu, ja ono kaže, evala, da Bog sačuva. I tačno osjetim ko to neko olakšanje. Kada ne upotrijebim si pišu, e, gdje je da Bog sačuva, bez toga nije to to. U istom gradu samo nekoliko tjedana poslije snimali smo Šemsu, domsko dijete. Mladu ženu koja je pobijedila sve stereotipe. Kao dijete upoznala sport i izborila se za svoje mjesto pod suncem. Ja nisam imala djetinstvo kakvog sam htjela, jel tako? Ali zahvalna sam što ga nisam imala. Bre, naučila sam da budem zrelija od svoje generacije. Da cijenim život. Danas je ova mlada žena reprezentativka Bosne i Hercegovine. Osvojio si srebro, čovječe, pa to je velika stvar. Ja znam, to je isto super bilo. Oh, ponosni. Baš onak, buf. Srce ko kuća. I neboder. Kako i ne bi, jer prvi puta kada smo snimali Matea, dječaka sa sindromom Down, ovo su bili tek snovi. No on ih je upornošću, ali i šarmom, pretvorio u stvarnost. Nedavno se vratio s još jednog natjecanja, osvojenih olimpijskih igara za osobe sa sindromom Down, i to sa srebrom oko vrata. 24 medalje je Mateo osvojio do neki dan do Turske. Prošli smo od one Rusije gdje ste nas prvi put snimali, gdje smo prvi put išli i probijali led. Do tada su 24 natjecanja odrađena. Prošli smo, kako bi se moglo reći, pola Europe. Ko ne bi bio ponosan? Ponosne su i one. Danas mlade žene, a prije 10 godina djevojčice u borbi za vlastiti život. Znam dok sam ja bila u toj situaciji, dok sam vidjela nekog ko je zdrav. Ja sam to osobu gledala ko Boga. Meni je to bilo ono. Budem ja dobro. Jedino zbog toga da drugi vide da može biti dobro. Tebi je dobro? Da. Karli i Marti dijagnoza osteosarkoma možda je ukrala djetinjstvo, ali ne i uspješnu budućnost. Počela sam svijet gledati na drugi način. Shvatila sam da ništa nije jednostavno i lako, nego se moraš izboriti za neke stvari u životu. I naučila sam se nositi s tim da mi treba, na primjer, puno više vremena da dođem do nekog mjesta ili mi je puno teže tipa popet se na stepenice ili nekakve takve slične stvari. Istu onu o kojoj Ana iz Tanzanije mogla samo sanjati, da nije bilo kumova, dobročinitelja i misionara, naših ljudi iz udruge Zdenac koji su joj pomogli školovati se i stati na svoje noge. Jer ja sam dio Zdenac i to mi je drago i to mi je jako sretna. Nekada na rubu gladi, danas je Ana učiteljica koja pomaže djeci u potrebi. Mališanima koji su u sličnoj situaciji u kakvoj je i sama bila. Jer ja sam bila kao njima, ali samo sada Bog dala meni drugi života. Ali ja pomažem sa ljubavlji. I to ja volim raditi od srca. Jedino tako od srca radi i Hajrudin za svoju Elminu. Doslovno sve, jer prije 13 godina ona je ostala gotovo potpuno nepokretna. Kad nekoga voliš, onda da ti je ko biljka, da je ovako na rukama držiš, ti si sretan. Jer ja nisi izgubio, nije otišla. Kad ode, ne možeš je nikad više vidjeti.
A ako ja nju vidim pred sobom, znači mogu joj dati da jede, mogu joj dati da pije, mogu je presvoći, oprati, srediti, frizuru joj napraviti, okupati, kosu joj srediti, nokte rezati, znači sve mogu. Je li to žrtva, Hajrudine? A to je ljubav, to nije žrtva. Žrtva je nešto drugo. Ali kad čovjek radi iz ljubavi nešto, onda je to drugo. On je ostao uz nju, sretan, da živi ono što najbolje zna. Jednu od najvećih ljubavnih priča koju smo vam u Provjerenom ikada ispričali. Hajrudin je uz Marija, Marinelu, Donantu, Ivana, Šemsu, Selmu u desecima priča ove sezone pokazao ono što ih čini tako velikima. Ljudima koji su nam dali materijala za razmišljanje o nama samima, o tome što nas čini ljudima. Sretni su oni koji ih imaju, ali i mi što smo ih imali prilike upoznati.